Zaprešičkim poljoprivrednicima omogućeni poticaj za proljetnu sjetvu kukuruza. Uvodna konferencija za medije druge faze projekta Zaželi u Jakovlju. Aktualni načelnik Kumrovca najavio kandidaturu za još jedan mandat. 20 osnovnih i 7 srednjih škola na županijskoj smotri Lidrana u Krapini. Nacionalna i sveučilišna knjižnica o zaštiti kulturne baštine u kriznim uvjetima. Poštovani gledatelji, dobar vam dan. Gledate podnevne vijesti televizije Zapad. Poljoprivrednicima s područja grada Zaprešića, kao i svake godine, omogućeni su poticaji za proljetnu sjetvu kukuruza. Pravo na dobivanje poticaja imaju oni koji imaju podmirene sve obaveze prema gradu, te oni koji nisu ostvarili državne poticaje sredstvima u proljetnoj sjetvi 2021. godine. Grad Zaprešić otvorio je natječaj za dodjelu novčanih poticaja za sjetvu kukuruza. Poljoprivrednici s područja grada Zaprešića svoje zahtjeve za dodjelu novčanih poticaja u proljetnoj sjetvi mogu podnijeti Upravnom odjelu za financije i gospodarski razvitak na adresi Nova ulica 10. Poticaj iznosi 500 kuna po poljoprivrednom domaćinstvu za oranice veličine od 2,5 do 4000 metara kvadratnih, odnosno 800 kuna za oranice veličine 4001 do 10000 metara kvadratnih. Zahtjev se predaje u gradskim službama grada Zaprešića, može se naći i na stranicama grada Zaprešića, ali bilo bi najbolje da osobno dođete kod naše referentice i da si to predate, budući znamo otprilike da ste vi svi koji koristite te poticaje malo stariji, da se ne služite ovim elektronskim pomagalima i kompjuterima, pa da vam evo stojimo na raspolaganju, da vam i to omogućimo, dakle tu sufinanciranje proljetne sjetve, ali da biste dobili naše sufinanciranje ne smijete biti ništa dužni prema gradskim službama grada Zaprešića, odnosno morate imati sve podmirene one davanja što se tiče što dobivate iz grada. Natječaj je otvoren od 15. ožujka do 16. travnja, a zahtjevu treba priložiti dokaz o vlasništvu ili korištenju poljoprivrednog zemljišta, te presliku osobne iskaznice i tekućeg ili žiro računa. Općina Jakovlje na uvodnoj konferenciji za medije predstavila je drugu fazu hvalevrijednog projekta zapošljavanja žena Zaželi. Financirani sredstvima Europskog socijalnog fonda, a provedba se odnosi na razdoblje od lipnja prošle do prosinca ove godine. Vrijednost mu je gotovo 927 tisuća kuna. Općina Jakovlje pridružila se projektu Zaželi koji za cilj ima zaposliti teže zapošljive žene koje skrbe o starima i nemoćnima, čime se potiče socijalna uključenost i smanjuje rizik od siromaštva uslijed dugotrajne nezaposlenosti. Općina Jakovlje je ovim projektom zaposlila 10 žena sa područja općine Jakovlje, ali je isto tako 60 korisnika sa područja općine Jakovlje osigurala pomoć u kući, svakodnevno dostavu kućnih potrepština, isto tako i lijekova. Obuhvaća više skupina u društvu koje su ranjive i zapravo na neki način spaja ugodno s korisnim, pogotovo dakle u odnosu na osobe koje su starije i nemoćne. Koliko vama to zapravo pomaže u sladavanju cijele situacije? Da, pa svakako nam dakle pomaže s obzirom na naše usluge u sustavu socijalne skrbi, dakle možemo se sad osloniti na ovaj dio projekta, tako da nam zapravo puno olakšava trenutnu situaciju. Očekujete i dalje te projekte u drugim jedinicama lokalne samouprave? Da, svakako surađujemo dakle sa brojnim općinama, tako da evo nadamo se da će takva suradnja i ostati dalje. Reakcije ciljane skupine su i više nego pozitivne, kako od strane zaposlenih žena, tako od strane starijih u kojima se vodi skrb. Pa za mene ovaj projekat puno znači jer osiguran mi je posao, a samim tim i pružamo uslugu našim starijim korisnicima, što je vrlo pohvalno. Ljudi su zaista oduševljeni, lijepo su to prihvatili i imamo jako, jako lijepi odnos sa korisnicima. Općina Jakovlje nada se nastavku ovoga projekta ukoliko će biti predstavljena nova financijska omotnica. Aktualni načelnik Kumrovca Robert Šplajt najavio je svoju kandidaturu za još jedan mandat. Cilj mu je završiti sve započete projekte s naglaskom da tek sada kreću oni najveći. Robert Šplajt, trenutni načelnik Kumrovca, krenuo je po još jedan mandat kako bi svi projekti koje započeo mogao i dovršiti, a najavio je i nove projekte. Da okrupnimo sve ove projekte koje smo do sad
izrealizirali, isto tako koje ćemo i u budućnosti izrealizirati, jer tek sad slijede oni najveći projekti. Projekata je bilo jako mnogo, trebalo bi puno vremena da ih nabrojimo, poput obnove dječjeg vrtića, izgradnje nove ceste, Lončarov put, kanalizacija u naseljima Risvica, Brezije, rješavanje 9 klizišta u proteklom razdoblju, asfaltiranje nerazvrstanih cesta, javna rasvjeta, škola za život. Podršku Šplajtu izrazili su i dožupan Anđelko Ferek-Jambrek i gradonačelnik Lepoglave Marijan Škvarić. U proteklih 4 godine iz dužnog poštovanja prijašnjim načelnicima je doslovce Robi sa svojom ekipom u Kulmovec unio više novaca donio nego možda oni svi skupa zajedno. A kad govorimo o realizaciji, ne opterećuje svoje građane većim prihodima, porezima i ostalim stvarima nego koristi sredstva Europske unije, a to nije jednostavno i lagano, ali to uspjeva. Šplajt je istaknuo da je zadovoljan dosadašnjim radom s obzirom na brojna sredstava iz EU fondova i različitih ministarstva koje su iskorištena za razvoj općine, a Kumrovec želi još više pozicionirati kao turističko i kulturno središte u kojem će se gosti htjeti zadržati veći broj dana. U Krapinskom parku Matice Hrvatske u glazbenom paviljonu otvoren je ovogodišnji Lidrano. Na županijskoj smotri literalnog, dramsko-scenskog i novinarskog stvaralaštva sudjelovali su učenici iz 7 srednjih i 20 osnovnih škola. U glazbenom paviljonu u parku Matice Hrvatske u Krapini otvoren je ovogodišnji Lidrano. Smotra literarnog, dramsko-scenskog i novinarskog stvaralaštva učenika. Na ovogodišnjoj županijskoj smotri sudjelovali su učenici iz 7 srednjih škola i 20 osnovnih škola, te Centra za odgoj i obrazovanje Krapinske Toplice. Lidrano je zasigurno jedna smotra koja je vrlo, vrlo važna za umjetničko područje i umjetničko izražavanje svih naših mladih na području Krapinsko-zagorske županije, ali ovdje ne treba zaboraviti ni sve mentori i mentorice koji ulažu zaista velik trud. Oni najbolji, dakle, dolaze na ovaj završni dio natjecanja nakon što su prošli sva izlučna natjecanja na školskim, odnosno gradskim natjecanjima. I onda ovdje, dakle, se pokazuje sav raskoš i talenat i prije svega puno rada mentora sa učenicima koji su skloni jednom od ovih vidova natjecanja u okviru Lidrana. Domaćin ovogodišnjeg Lidrana je bila osnovna škola Augusta Cesarca Krapina, čija je ravnateljica Matilda Juričev-Žigman svima poželjela dobrodošlicu. Naglasila da je ovo festival hrvatske riječi, govora i jezika koji treba čuvati. Želim pokazati što znam. A što to znaš? Recitirati. Mm-hmm. I što ćeš recitirati? Gorice. Gradonačelnik Krapine Zoran Gregurović rekao je da su svi već samim učestvovanjem na Lidranu i pobjednici, odnosno da vjeruje kako će nijanse odlučivati tko će biti malo ispred, no svi koji su se pripremali i došli već su pobjednici. Stoga je čestitao svim mentorima koji su radili s djecom i svoj djeci koja su prisustvovala. U svom predvorju Nacionalna i sveučilišna knjižnica u Zagrebu pripremila je međunarodnu virtualnu konferenciju naziva Solidarnost u kulturi, zaštita kulturne baštine u kriznim uvjetima. Svečano otvorenje uveličaju Lidija Baju kvartet. Nedavni razorni potresi koji su pogodili Zagreb i središnju Hrvatsku te ozbiljno oštetili brojne spomenike i lokalitete kulturne baštine, zajedno s drugim suvremenim globalnim prijetnjama, potaknuli su Nacionalnu i sveučilišnu knjižnicu u Zagrebu na organizaciju međunarodne konferencije upravo na temu zaštite kulturne baštine u kriznim uvjetima. Davne, još 2014. smo organizirali prvu konferenciju zaštita kulturne baštine od katastrofa i nakon toga smo krenuli ozbiljno u uspostavu sustava zaštite, integriranog sustava, cjelovitog sustava zaštite u samoj Nacionalnoj i sveučilišnoj knjižnici. Upravljanje kulturnom baštinom podrazumijeva i njezinu zaštitu, u koju je potrebno uključiti širu kulturnu i znanstvenu zajednicu,
te umrežiti ustanove tih zajednica na temelju načela solidarnosti i suradnje. Koncept solidarnosti je u povelji temeljnih prava Europske unije. Doduše, on se odnosi prvenstveno na neku ekonomsku i društvenu solidarnost, ali smo htjeli potaknuti da se taj koncept solidarnosti prenese i na upravljanje u zaštitu kulturne baštine. Osnovni cilj ove konferencije jest naglasiti potrebu za osmišljavanjem integriranog, uključivog i promišljenog pristupa zaštiti kulturne baštine, kako bi još dugo mogli uživati u neprocjenjivim vrijednostima mnogobrojnih živućih primjeraka nematerijalne kulturne baštine u Hrvatskoj. Poštovani gledatelji, stigli smo do kraja današnjih vijesti. Pratite nas ponovno u 17.30, a do tada ugodan dan i doviđenja.